Novi smještaj za migrante otvorit će se u kasarni u Haričima, rekao je ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić nakon sjednice savjeta ministara. Još uvijek se ne zna da li će teret smještaja i financiranja preuzeti Republika Srpska, obzirom da migranti najvećim dijelom ulaze na područje Republike Srpske. Zakonitost rute postoji, ne možemo mi je sada ni na koji način mijenjati i tjerati je mi i pomirati je lijevo i desno ili teritorijalno da zahvati, ne znam, i dva kantona i dva entiteta i malo Brčkog distrikta i tako dalje. U Bosnu i Hercegovinu od početka godine ušlo je više od 5000 migranata. Prilivi su svakodnevni, a posljednjih dana prema riječima resornog ministra smanjen je broj ulazaka. Demantujem sve one, posebno političare koji lažu da ovdje postoji plan da im damo azil i nakon 3 godine državljanstvo. I svake ću sedmice informisati javnost, dakle, ni jedan azil nije odobren još. I svake sedmice govoriti o tome da li je odobren i jedan azil ili nije odobren jedan. Dakle, do sada ni jedan jedini azil nije odobren. Kada je riječ o BiH imovini u Hrvatskoj, na današnjoj sjednici obavljeni su tek preliminarni razgovori, tvrdi ministar pravde Josip Grubeša. Nikakva odluka nije donesena, a najavljeno je da će se u narednih mjesec dana obaviti razgovori sa susjednim zemljama o tom pitanju, a da je BiH potpuno neinformisana svjedoči sljedeća izjava. Mislim da mi prije svega trebamo vidjeti kako će ta informacija izgledati. Mi moramo prvo vidjeti šta mi tu tražimo. Znamo da je se i pravobraniteljstvo uključilo u cijelu priču. Ono što nije dobro, a jest to da se vijeću ministara praktički adresira sva imovina i ona koja se nalazi na entitetskim nivoima, odnosno i ona imovina koja je ranije stavljena kao pasivni podbilans javnih poduzeća. Ako je to tako, onda to trebamo znati da je to tako. Grubeša ističe da je savjet ministara zadužen samo za imovinu koja se registruje na nivou BiH. U tom smislu, u Hrvatskoj BiH raspolaže samo sa 7 objekata. Istaknuto je da BiH ipak ne ostaje bez imovine i da je riječ samo o medijskim spekulacijama. U međuvremenu, u Hrvatskoj uskoro stupa na snagu zakon prema kojem se imovina BiH vrijedne više od milijardi eura može dati pod zakup na 30 godina, a potom ponuditi i za otkup.